Vratili smo se zbog djece, kad djeca trebala u školu, da ne bi krenuli tamo i da ne bi ostali tamo. Mi smo riješili, napustili, vratili se kući i krenuli taj posao koji smo krenuli. Poštovani gledatelji, evo nas u Crnjelovu kod porodice Gajić koja ima najveću farmu ovdje. Jesam li u pravu kad kažem najveća farma? Pa najveća farma, točno da je u Crnjelovu najveća. Ima većih, ali je malo dalje. Ovdje kod nas jeste najveća farma na našim prostorima. Ovo je najveća farma trenutno, iako Bog da biće, je li tako? Gradi se, vidim radovi su u toku. Ali koliko dugo je onako trebalo da se izgradi sve ovo, da se dođe do ovog sada? Pa evo ovako, mi se bavimo ovim poslom negdje 25 godina. Sad trenutno imamo 100 krava muznih, ima još junica i bikova. Evo sad trenutno radimo novu štalu za 120 do 150 muznih grla. Planiram da ubacimo 2 robota za mužu krava, tako da bi olakšali i sebi posao i moje supruge. Ti roboti, kako oni funkcionišu, šta će raditi? Pa, faktički oni bi trebali da obavljaju sve, i mužu, i pranje, i dezinfekciju, i faktički robot, sam kažeš robot, on faktički sve treba da radi, što mi treba sad. Znači, on će zamijeniti vas u potpunosti, svi poslovi, i mužnja, i čišćenje? Sve bi trebao da zamijeni, što se tiče i muže, i čišćenja, dezinfekcije, pranje, sistema, pranje, laktofri, za sve robot radi. I najbolje od svega što neće reći da se umorio, je li tako? Neće prigovarati. Neće prigovarati da je se umorio. On muze 24 sata, mi muzemo 2 sata dnevno. Kako je do sada bilo, evo, kad su sami ti počeci u pitanju? Jeste li krenuli sa nabavkom jedne junice krave ili je to nekako naslijeđeno od roditelja? Kako je to bilo? Krenuli smo od jedne krave. 1997. godine ja i supruga smo se vratili iz Njemačke i rješili smo da se bavim tim poslom. Tad smo imali 1 kravu i planirali smo, ajde da povećamo na nekih 10-15 krava. I tako kad se povećamo na 10-15, ajde još malo, možda se još, tako da smo došli do ovog broja. Danas evo ovdje u štali, je li ovo štala ispred nas, tu su, je li tako? Jeste, ova štala ispred nas, to je štala za muzne krave. Ima ih oko... Ima oko 100, s tim što ne muzu se sve, uvijek ima zasušeni, uglavnom ima 100 muznih krava. Danas je to dosta lakše, je li tako? Imaju tu i mašine i mehanizacija je sad za razliku od nekadašnje kada se sve moralo onako i ručno, uz malu pomoć, ajmo reći, traktora. Tačno da je lakše, što se tiče mašina i mehanizacije, imamo sve što nam treba. Za mužu krava imamo sistem riblja kost 2 puta po 4, tako je odmah se 8 muze. Što se tiče mlijeka, mlijeko dajem mljekari Gradačac, dnevno predajemo oko 1500 litara. S tim ne imamo nikakvih problema, što se tiče mljekari redovno voze, redovno plaćaju, bez ikakvih problema. S tim što samo cijena treba da bude veća. Eto, to je ono na što se uglavnom svi mljekari žali. Kolika je danas otkupna cijena? Otkupna cijena je 90-95 peniga, s tim što imamo 25 peniga još i podsticaje od države. Cijena treba da bude, teško je proizvesti Teško je proizvesti litru mlijeka, treba da bude dosta jača cijena. Naravno da treba, pogotovo kada se uzmu svi troškovi, rad, nekako se taj rad na farmi ne računa, kad ste u pitanju vi i supruga, tako, to se nekako i zanemari. Tačno, naš rad ne računamo i do radne snage je teško doći i što se tiče radne snage, skupe su i dnevnice i ko radi na mjesečnoj plati i trebaš i radnicima zaraditi, sebi zaraditi, normalno da ime nešto ostane. Ne žalim se da kažem, ono je teško i treba da bude bolja cijena mlijeka. Što se tiče mlijeka, ja mislim da je to kod nas porodični biznis, tako cijela porodica se u tom poslu, eto. Što se tiče muža i krava, obavljamo svi, i mi radnici, svi smo tu zajedno po cijeli dan, eto. Rekao si porodični posao, tu su i sinovi, je li tako? Tako je. Oni su zainteresovani i svojom voljom, kako sam uspjela saznati, oni su u ovom poslu i zbog njih se ovo i proširuju. Jeste, tačno. I sinovi su izrazili želju da se žele baviti tim poslom, tako smo i riješili da proširimo farmu. Traži bika. Eto vidiš. Tako kad tu je, eto vidite kako je. A ovdje su same žene, je li tako? Ovdje su sve gospođe, sve ove za mužu. Ovo ovdje sve je za mužu. Eto vidite, to je ta mikserca što im je izmiksala hranu. Tu je i sijeno, i silaža, i koncentrat, sve je tu. Eto. Je li ovo prva štala? Nije, tamo je prva, sad je ta prva što je bila, ona je sad porodilište, tamo su odvojene koje trebaju se brzo teliti, svježe oteljene i brzo zateljenje. Ovo je napravljeno 2009. godine, ova štala, eto. Rekao smo, porodica je tu onako nekako i podrška i radi se sve zajedno, donosi se odluke. Kako onda ide to, evo, kako to funkcioniše ujutru kad se ustane, kako to ide? Pa funkcionišemo dobro, kod nas se tačno zna ko šta radi, gdje ko kad ide, znači ustajemo rano, liježemo kasno, ovaj posao traži radnika. Krave traže mnogo posla, one jezda daju, ali dosta i traže posla. One su dosta zahtjevnije, evo, u odnosu, ne znam, na uzgajivače bikova ili slično. Krave dosta traže posla oko sebe i za čišćenje, i za hranu, evo i za samu mužnju. Pa kako se onako rasporedite kada je tu? Pa zna se tačno u kojoj štali, ko ide u koju štalu na mužu i to je to, ako neko fali, jedne druge dopunjavamo i uglavnom kod nas tačno se zna gdje ko ide, šta ko radi. Kad sve imaš neki plan i program, nije ništa teško. Rekao si da je najteže sad za nekako radnu snagu. Je li to najteže kad je proljeće, kad je ta proljetna sjetva ili? Pa teško je i u proljeće, ali teško inače je teško za radnu snagu. Ali opet u proljeće i u jesen kad je pripremanje silaža i u proljeće kad je sjetva kukuruza, tad je najveći posao i najteže. Zbog čega to mladi odbijaju, evo, ne samo mladi, nego općenito, zbog čega odbijaju, ne znam, da radi za dnevnice tipa od 100 maraka ili tako? Ne sviđa im se taj posao, smatraju ljudi da je to prljavo i da ima lakše poslova i normalno da ima lakše, ali eto, mladi, eto, moji su izrazili želju da žele da ostanu ovdje obojica, pa sad ako ostanu, ako ne budu htjeli, ako promijene, ja nemam kuda, nazad nemam, znači, to je što je, ako mogu da nastave, nastavit će, ako neće, to je opet njihov problem. Naravno, vi kao otac bi voljeli da ostane? Ja bi volio da ostane, jer ipak ovoliko i manje tolike se novac uložio i u grla, i u štale, i u objekte, sve to, i u mehanizaciju, ja bi volio da oni ostanu tu, ako budu, ostali budu, ali mislim da će ostati, nemaju. Nigdje ne mogu zaraditi kao kod svoje kuće, kod svoje kuće, svoj gospodin, svoj gazda. Sami se mogu planirati vrijeme. Tačno, svako svoje vrijeme možda isplanira kad treba šta raditi, kad treba odmoriti, kad treba negdje izaći, otići, to je to. A i opet najbolje je kad je otac gazda, je li? Kad je otac šef. Jeste, ipak kad drugi razmišlja, ja volio da imam oca da razmišlja, da mi kaže trebaš raditi to, nego što ja moram sve da planiram i da programiram sve što treba da radim. Znači ipak moraš imati neki plan. Kako je bilo, evo, kad su oni to izrazili želju, je li to nekako od malih nogu, kako je to? Pa, stariji sin je već, što se kaže, ima par godina, ali eto, ovaj mali je srednja škola i ide ide u poljoprivrednu školu i izrazio je želju da bi volio time da se bavi, ima mehanizaciju, ima čime raditi, imamo dovoljno i zemlje naše, radimo i tuđe, tako da izrazili su želju da bi htjeli da ostanu na selu, da rade to što radimo. Rekao malo prije, vi ste se vratili, je li tako, iz Njemačke, ovdje u svoje rodno Crnjelovo. Šta vas je onako privuklo? Zašto ste se baš odlučili na poljoprivredu? Šta je to bilo ključno? Pa znate kako, ja i supruga smo bili u Njemačkoj, radili smo i mi smo imali neki svoj cilj, planirali smo, znači kad zaradimo neki novac, da imamo za nešto da krenimo. Jednostavno, vratili smo se zbog djece, kad djeca trebala u školu, da ne bi krenuli tamo i da ne bi ostali tamo. Mi smo riješili, napustili, vratili se kući i krenuli taj posao koji smo krenuli. To je onako nekako najveća briga, samo da ne ostanu tamo, tamo će odrasti, započeti svoje živote i nikad neće ovom u Bosnu. Kad su trebali da krenu u osnovnu školu, mi smo se vratili ovdje da ne ostanu u Njemačkoj, jer smatramo da mogu i ovdje da žive ako hoće da žive i da rade. To je mikserca za krave. Neki dan nam je bila oluja, imali smo štete kokoči. Evo vidite sad on ulazi u ripert, kako izruči ispred nje, one to cijel dan imaju da jedu, 24 sata imaju da jedu. Kad bi to navukli sa kolicima, silažu i sijeno i sve to. Je li ima onako podrške od države za mehanizaciju? Ima dobre podrške. Svake godine ako nešto, eno vidite kako sada betoniraju gore, stubove naljevaju. Svake godine šta god smo uzeli, evo sad smo za ovu štalu odobrili smo 100.000 maraka. Bili smo odobrili za robota, ali robota ne mogu mi do 30. sada trebali su nam isporučiti robota, tako da ne mogu isporučiti. Znači od robota odustajemo za narednu godinu. Hoće li to biti prvi roboti ovako na farmama? Pa ovdje u Bosni i Hercegovini? Nisu prvi, već ima. Radovi su u toku, kad se onako predviđa? Za nekih 7 dana bit će gotovo. Ovo radimo do krova. Krov ćemo na proljeće naredne godine. Znači, i zbog posticaja, i zbog financija i to. Koliko će moći ovdje ovako? Od 120 do 150 grla muznih krava. Znači, ne moraju biti sve u muži, pošto dva robota mogu muziti možda 120-130. Biće neke zasušene da se ne muzu, tako da, eto, vidiš kako naljevaju beton. Vrijedni su i velika je ova investicija? Velika. Općenito imanje i održavanje. Velika investicija, ali ovo je baš velika investicija što se tiče ove štale. I to još nije ništa koliko će to još da košta dok se to urade i malteri, struja i voda i roboti i krov i svašta još nešto. Sva oprema. I grla, je li tako? Grla neću nabaviti, grla imam tamo junice već moje i imam već one čekaju, možda će se prije i otelit nego što mi završimo ovaj objekat. Aha, znači one su spremne, one samo čekaju novi dom da se preselim. Samo čekaju novi dom da useli. Kad se sjetite onako svog djetinjstva i ovdje života, kako je to bilo ranije? Pa, šta da vam pričam, nije bilo ni blizu ovako, sve se radilo ručno. Ručno se sijalo, ručno se kopalo, ručno se sijeno kupilo, sad se to sve radi mašinski, tako da je sad milina rad neuporedivo. Ne biste se možda odlučili na poljoprivredu? Pa ne bi, da moram kopati ručno i sve to raditi ručno što sam radio, ne bi se odlučio. A jesu li vam se onako roditelji bavili ozbiljno poljoprivredom ili se onako bilo samo... Bavili su se, ali... Mlad sam ostao bez majke, majka mi mlada umrla i tako da otac se bavio, ali nije u ovolikom broju. Držali smo uvijek do 5 krava, 6, nismo nikad više. Ali eto da. Presa za rolo, bale, sjena. Ovo smo dobili sad preko mađarske vlade, ako ste čuli što je bilo, preko mađarske vlade dobili smo u cisternu. 70% su Mađari platili, a ja 30%. Eto vidite ovdje. Ovdje je sva mehanizacija, sve okolo što vidite, tamo je sijeno slama. Dosta se uspije, jel tako, i onako i zaraditi, uspije se evo i porodica i finansirati i sve što treba i u vezi kuće i u vezi farme. Jeste, tačno, da zaradi. Je zahvalno ovako. Jeste zahvalno, zaradi se fino, ali se fino i potroši. S obzirom da je sve iskupo i zaradi se fino, ali se dosta i potroši. Ne kažem, opet nešto mora i da ostane. Ako ništa ne ostane, onda džabe radim, ali ostane ipak. Glavni izvor prihoda, pretpostavljam da je to mlijeko i prodaja. Mlijeko i prodaja, krava i bikova i to je to. Malo nešto i od žitarica. Prodamo i pšenice i kukuruza i to višak. Što nam ne treba za našu stoku, višak prodamo. Evo vidite, ovo je sve sijeno u rolo valama. Tu nema ništa ručno da je istovareno. Znači sve to rade traktori, mašine, zamotavaju, vežu. To je da se obezbijedi, jel tako? Da, obezbijedi. Ima tamo još na njivi koje nije moglo doći, zbog ovoga smeta nam, nismo dovukli. To je sve sijeno. Ovo je malo tamo slame, tako da dobro je sve. Ako ćete vidjeti, tamo iza ima tamo junica, ima tamo još dosta. Poljoprivreda je inače onako nekako, hajmo reći, nestabilan posao. Zbog vremenskih tih neprilika, da tako kažemo. Je li bilo onako nekih većih šteta u posljednje vrijeme ili evo dok... Bilo je, prošle i preprošle godine je bila velika suša, ove godine je bila velika voda. To je nestabilno i nezahvalno. Vidite i sami, ova godina kad je trebalo kiša za kukuruze, nije bilo na vrijeme. Prošle godine i preprošle je bila velika suša, ali opet ove godine je dobar kukuruz bio s obzirom. Eto vidite kakve su silaže i sve je dobro. Mislim, pripremili smo, smatram da smo, imali smo ovo sad prije možda 2 mjeseca kad je bilo nevrijeme. Evo vidite ovaj lim kak je, tamo ima zgužvalo nam ovog pola krova skinulo. Bilo nevrijeme, vjetar, oluja bila je, šta je, ali opet šta je tu, uradili smo ponovo, prekrili i to je to. To je nekako neminovno, to je, ne može se izbjeći u ovom poslu. To se ne može, to je tako kako je. Priroda je priroda, protiv prirode se ne može. Spomenuli ste kukuruz, koliko zasijete, evo, površina za kukuruz, koliko uspijete dobiti onako prinosa? Pa ove godine smo ponajmanje zasijali kukuruza. Pošto smo, sve što smo posijali kukuruza, silirali smo sve. Imamo još nekih 50 duluma kasnije sorte posebnoga, a inače smo imali pod pšenicom 500-550 duluma pšenice, imamo 200-300 duluma detaljne, ječma 100-150 duluma, ove godine smo imali oko 400 duluma pod kukuruzom, tako da za naše potrebe mislim da će biti dovoljno, neće biti viška sigurno da se proda, ali za naše potrebe će biti dovoljno. I to je onako svaki dan posao, je li tako? Nema odmora, nema godišnji. Svakodnevni posao, tu nema, što se kaže, ni sveca, ni nedelje, uvijek se radi, sve isto je to. To je, ovdje je sve, ovo su sve mlade junice, steone za novu štalu, pripremaju se, eto. Čiste im. Spomenuli ste i bikove, je li tako? Ima i bikova tamo, evo i ovo su ovdje isto, i muški, ima junica, ima krava zasušeni, ima svašta, eto vidite. To su tela tu, mala. Najslađi, je li tako? Pa, ima ovamo malije, skroz malije. Ima 20 komada tu. Jesu oni još uvijek uz majku, je li tako? Nisu uz majku, ali jedu mlijeko. Ovo su ovdje zasušene krave. One se tele za neki mjesec, 2 i ovdje isto. Tu je tamo porodilišta, da vas ne vodim i tamo. Evo, ovo su ovdje sve zasušene krave. One čekaju na teljenje za nekih 20 dana, mjesec. Izvolite, dojte, ko hoće da dođe, nek dođe. Eto, to je to. Da pokažemo da se u Bosni može raditi. Može se raditi, samo treba dobro raditi i dosta raditi. A sve se može kad se hoće. Eto, ja sa mojom porodicom dosta stignem. Ima tu i na dan i na mjesec rade i svakako, ali ne kukam, ja nisam od onih koji kukaju. Samo smatram da je seljak na neki način i poljoprivreda ponižena. Što se tiče tih plaćanja mlijeka i teško bikove prodati, svašta imamo problema oko. Proizvedeš bikove, odgojiš za prodaje i ne možeš da prodaš. Iz tog razloga što sada zatvorene stočne pijace, ne može da se vade pasoš i svašta nešto, svakakvih problema ima. Zapravo u najgorem položaju ljudi koji nekako najviše daju za zemlju. Pa normalno, koji najviše daju, bez seljaka nema života. Ako mi ne proizvedemo pšenicu i kukuruz i mlijeko i meso, u gradu neće ima šta jesti. Ili more jest uvozno ako zna kakvog je sumnjivog kvaliteta. Eto, fino ste to rekli. Hvala vam puno na ovoj lijepoj i divnoj priči. Eto, i vama. Da ste živi i zdravi. Hvala.